I think the universal message certainly is about tolerance and understanding a Univerzalna poruka je zasigurno ta o toleranciji i razumijevanju. Provela sam mnogo godina putujući po svijetu kako bih posjetila mjesta nakon sukoba i uvijek sam bila tako rastužena zbog nevoljkosti da se intervenira i zbog nedostatka pomoći da se zaliječe rane ljudi. Što možemo učiniti da se spriječe takve situacije? Bila sam duboko frustrirana, ljuta, rastužena zbog svega. Međutim, u slučaju Bosne, što sam više saznavala o tome, bivala sam sve ljuća zbog nedostatka intervencije. Bivala sam sve emotivnija radi nasilja nad ženama i što sam više saznavala, sve sam manje razumijevala kako se to može okrenuti susjed protiv susjeda i kako se to ljudi koji su tako inteligentni, prekrasni, obiteljski ljudi mogu tako promijeniti i biti tako brutalni jedni prema drugima. Stoga sam željela uraditi film koji bi dao uvid u odnos ne samo para u filmu, nego i sestri, oca i sina, majke i djeteta. Isto tako želim da ljudi ne zaborave Bosnu, da ne zaborave šta se dogodilo i da odaju poštovanje svim ljudima koji su preživjeli. Također, da ne zaborave da i danas Bosna liječi rane. Mi svi imamo dužnost, kao međunarodna zajednica, da budemo prijatelji i podrška i da pomognemo Bosnu kroz ovu posljednju fazu. Nadam se da će ovaj moj film barem voditi takvoj raspravi. The ethnic cleansing scenes in the movie, scene etničkog čišćenja i prisilnih evakuacija su izuzetno vjerne. Kakva ste istraživanja vršili? Ko vam je pomogao da to historijski gledano prikažete tako tačno? I'm so happy you feel that way. Puno sam čitala. Susrela sam se sa mnogo ljudi iz raznih polja, od nevladinih grupa preko nekih zvaničnika do samih žrtava. Prirodno, najviše utjecaja su imale žene, žrtve rata, sa kojima sam se lično sretala i koji su sa mnom podijelile svoje priče. Sjedile smo i zajedno plakale, a njihove su priče na mene ostavile takav utisak da sam ih direktno prenijela na film. A zatim glumci. Ne bih bila u stanju napraviti ovaj film. Da se ljudi u Bosni i Hercegovini i glumci nisu složili sa mojim scenarijem, ja bih ga bila spalila i od svega bih odustala. Međutim, oni su se složili sa svime i pristali su raditi zajedno u mom filmu, a potom sam učila i od njih i njihov utjecaj je bio veliki u toku snimanja na sami scenarij. Ako bi mi se ponekad nešto učinilo čudno, oni bi mi rekli: "Ne, nije čudno, zaista je bilo tako, strašno." Ovo je film koji je napravila jedna Amerikanka i puno Bosanaca. Mi smo taj film napravili zajedno. Gdje ti je pasoš? Ne znam. Gdje ti je pas? Ne znam. U filmu je bilo puno scena koje su izrezane u finalnoj verziji jer ste smatrali da su isuviše jezive za publiku. Well, I personally didn't because I felt... Ja osobno nisam to mislila. Jedan dio mene bio je tako razljučen i tako sam željela da ljudi znaju, da sam željela da publiku u kinu bombardujem činjenicama. Nisam ništa željela da sakrijem i mislim da film ništa ni ne sakriva. Neko mi je bio rekao da se sjeća kako su napušteni psi jeli ljudske ostatke, pa je bila jedna scena sa gladnim psom koji jede ljudsku šaku. No kada smo pogledali tu verziju, taj imidž jednostavno bio previše za publiku. To je međutim za mene bila frustracija jer sam im željela reći: ako ne možete tako nešto gledati na filmu, možete li onda zamisliti da to vidite u stvarnosti? U tom smislu, mislite li da će publika istinski razumjeti film i da li je čovjek, bez obzira što je dobar i osjeća za drugoga, zaista sposoban znati tuđu patnju? Not in the same way, of course not. I can't. Ne, ni ja nisam mogla. Nikada nisam iskusila rat i molim Boga da se to ni ne dogodi. No nešto što mi jako puno znači jeste da sam upoznala puno ljudi, Amerikanaca, koji su već vidjeli film na posebnim prikazivanjima, koji nisu zainteresirani za politiku ili rat u Bosni i Hercegovini, ali koji su mi rekli poslije da se osjećaju krivim. Krivi ne samo zato što nije bilo intervencije, nego i zbog toga što nisu ništa znali o tome. Zato se nadam da će ljudi gledati moj film i upoznati ljude iz Bosne, shvatiti kako su oni sjajni glumci i ljudi koji mogu tako snažno osjećati. To su prekrasni, duhoviti ljudi sa kojima se možemo poistovjetiti, koji se mogu toliko zavoljeti.
Nadam se da će i to biti rezultat mog filma. Vaš humanitarni rad i vaša posvećenost ljudima koji pate su opće poznati. Da li vi osobno osjećate da vam je to važnije od vaše glumačke karijere? Apsolutno, u to nema sumnje. Prva mi je moja obitelj, ja živim za svoju djecu. A potom ja sam građanin svijeta i dok živim, želim biti od koristi drugima i raditi dobre stvari. Ja istinski duboko marim za druge i želim doprinositi rješenjima. Naravno, imala sam sreću da imam ovakvu karijeru i dobar posao, ali su mi druge stvari važnije. Ovaj film je u stvari prvi puta da su se ta moja dva svijeta spojila u jedan. Ovaj mi film znači više i od jednog filma koji sam snimala u životu. This film is the first time that kind of these worlds have collided for me and so this film means more to me than any film I've ever made.